vas. Dakle, ja sam na urednim komunikacijama koje imam prije svega sa glavnim stožerom razgovarao uvijek na ovu temu projekata, proračuna, realizacije, poštivanja zakona i tako dalje. Današnji sastanak je bio priprema za sastanak Vijeća za obranu. U konačnici ja sam ove informacije prenosio uredno u okviru svojih izvješća koje imate na kraju godine, u konačnici i prema Vladi i prema Saboru, ali isto tako u dnevne komunikacije kada je nešto bilo potrebno, recimo kod planiranja proračuna. Ali kada vi imate trenutak da vam predsjednik Republike kaže da će on uputiti poruku o stanju materijalne vojske, onda jednostavno vi morate čuti što to uistinu i ljudi sami konkretno kažu. Dakle, ono što ja prenesem na kolegiju je prenešeno na kolegiju. Danas su zapadnici imali priliku konkretno reći što to je i na koji način. Nismo se apsolutno različili niti jednom onome što sam ja prenosio premijeru i onome što su danas rekli. U konačnici, sami zaključci sastanka koji sam spomenuo vode tome. Ministar Krstičević je bio na ovom sastanku i ja sam naglasio jednu stvar i konačno zapadnici su se složili s njim da posljednjih 5 godina je uistinu napravljen veliki iskorak po pitanju hrvatske vojske, upravo za mandata Damira Krstičevića. Ovdje sam rekao da je riječ o periodu na 10 ili više godina hrvatske vojske. Dakle, govorimo jednostavno o jednom trenutku transformacije hrvatske vojske gdje jednostavno pojedini procesi nisu ispraćeni onako kako. O pitanju korištenja materijalnih resursa ureda predsjednika i načina na koji on to koristi nije bila tema. Pretpostavka da će to biti na sutrašnjim razgovorima. Što se toga tiče, ja sam tu jasnog stava. Zakon o obrani je propisao na koji način se događa uporaba sredstava, na koji način je definirano korištenje sredstava, odnosno hrvatske vojske. I stvar je jednostavno, držimo se zakona i mislim da tu što se toga tiče nemamo dani problem. Hoćete li to sutra reći predsjedniku? Ja sam to predsjedniku rekao već nekoliko puta. Domagoj Novog medija, televizija. Govorite sada o slabostima koje